Mi smo još u prošloj godini, krajem 11. mjeseca, započeli sa zamjenom 220 metara vodoopskrbnog cjevovoda na obali Stjepana Radića, gdje smo imali PVC cijevi, zamijenili smo je novim cjevovodom nodularnog lijeva. Radovi su bili vrijedni 54.000 eura, tako da rekonstruirani su i kućni priključci na trasi cjevovoda i za protupožarnu zaštitu ugrađen je nedostajući hidrant. Tako da, evo kažem, cjelokupna mreža je odrađena vlastnim sredstvima vodovoda Dubrovnika. Hoće li se ova zamjena cjevovoda nekako odraziti na kućanstva ili nešto? Ne, neće što se tiče računa da se našalimo ili nečeg sličnog, naravno da ne, jedino što će se postići, kažem, sigurnija vodoopskrba iz razloga što više neće biti kvarova koje smo samo u prošloj godini imali u nekoliko navrata i to je značilo iskopčanje i ostanak bez vode tog dijela grada, jeli? Pogotovo što je bilo problematično i u turističkom dijelu sezone.